Duboko u šumi bila je kućica mala i stara. Sva crna od starosti, a obrasla mahovinom i gubom. Oko kuće rasle su koprive i trnje sve do krova. A na vrh krova bio je dimnjak iz kojeg je sukljao tmasti, crni dim. Ispred kuće sjedio je mačak, crni mačak sa zelenim očima. On je jeo zmije koje su tu prolazile. Noću moglo se čuti uhukanje sova i vriska kurjaka. Pjaše to kuća vještića.